mira neće biti dok Bog ne bude na prvom mjestu u našem srcu i u našim obiteljima i dok u našem društvu ne zavladaju zakoni utemeljeni na Božjem zakonu ljubavi i otvorenosti prema životu. U tom duhu molim da Božji mir zavlada u ljudskim srcima, u obiteljima, među ljudima, u narodima i među narodima. Ne dajte se zavesti mračnim glasinama koje kradu nadu. Sačuvajte božićno svjetlo i u srcu i u obitelji i u međuljudskim odnosima. Otvorimo svoje srce prema našim susjedima i komšijama koji drugačije vjeruju, jer nas veže ista Božja ljubav, jer nas je Bog pozvao na zajednički suživot u ovoj našoj lijepoj domovini Bosni i Hercegovini. Molimo za sve kojima je povjerena vlast u ovoj zemlji da rade i surađuju na dobro svih ljudi. Molimo novorođenog Isusa za tolike koji trpe siromaštvo, za one koji su prognani, bolesni, zaboravljeni, ostavljeni. Molimo i za one koji brinu za bolesnike i nemoćnike. Uključimo u molitvu sve utamničene i one koji služe društvu kao djelatnici u zatvorima. Molimo za teške grešnike da se pokaju za svoje grijehe i obrate se te drugima čine dobro.